Dobar dan, ja sam Marijana Togonal i profesorica sam na odjelu za komunikologiju na kojem predajem jezično-komunikacijsku grupu predmeta. Dakle, studente podučavam lijepom i pravilnom pisanju i govorenju. Inače, studij za komunikologiju jedan je od naših najpopularnijih i najtraženijih studija. Naravno, postoji razlog zašto je tomu tako. Naime, kao cijelo sveučilište, mi smo organizirani po jednom interdisciplinarnom načelu koje studentima omogućava stjecanje znanja, vještina i kompetencija iz različitih područja, grana, polja, od komunikacijskih i informacijskih znanosti, politologije, ekonomije, sociologije, povijesti i raznih drugih polja, grana, struka i disciplina. To je važno istaknuti zato što to našim studentima omogućava stjecanje jednog širokog dijapazona znanja i vještina kojih čini danas sutra konkurentnijima na tržištu rada i jednog dana kad uđu u poslovnu zajednicu. Inače, naši studij koncipiran na dvije razine, preddiplomska razina koja traje 3 godine i diplomska razina koja traje 2 godine. Na diplomskoj razini studenti mogu birati jedan od 2 smjerova, to je interkulturalna komunikacija i novinarstvo, odnosno znanstveno istraživanje medija i odnosi s javnošću. Ono što sigurno zanima naše buduće studente je kako smo uspjeli pomiriti jedan veliki izazov za nas nastavnike, a to je uskladiti teorijski pristup i praktičan rad. Pa svakako valja naglasiti da naši studenti imaju i jednog i drugog i teorije i prakse, da svoje teorijska znanja mogu od prve godine pokazati nizu projekata, radionica na koje ih njihovi nastavnici upućuju. Također imamo i vrhunski, suvremeno i moderno opremljen studio za radijsku produkciju i montažu u kojim studenti bruse neka svoja znanja i vještine. Naši studenti na prvoj godini diplomskog studija upućuju se na praksu i u tom traženju prakse nisu ostavljeni sami sebi, naime naše sveučilište sklopilo niz partnerskih sporazuma s raznim televizijskim kućama, radijskim postajama, agencijama za odnose s javnošću i nizom drugih poslovnih subjekata u koje naše studente upućujemo na praksu. I na kraju ovog kratkog hoda što reći nego dođite na HKS, upišite studij komunikologije, čekamo vas, dobrodošli ste. Ja sam Tija Miljanović i studentica sam prve godine komunikologije. Bavim se pjevanjem, glumom i plesom u slobodno vrijeme. Ove godine sam bila na Dori i malo sam se predstavila široj publici i to je zapravo bio jedan jako lijep tjedan gdje sam naučila puno novih stvari koje mogu primijeniti eto, i u svakodnevni život, ali i u mojoj karijeri. Zovem se Filip Mustapić, student sam prve godine diplomskog studija komunikologije, smjer, znanstveno istraživanje medija i odnosi s javnošću. U svoje slobodno vrijeme pratim trendove društvenih mreža kako bih bio upoznat s najnovim praksama i aktivno volontiram u udruzi koja se bavi promicanjem ljudskih prava marginaliziranih skupina. Bio sam član komunikacijskog tima 60. Međunarodnog dječjeg festivala u Šibeniku gdje sam pratio radionički program i izvještavao o događanjima za što sam dobio priznanje Odjela za komunikologiju za izniman izvannastavni angažman. Kroz jezične kolegije spoznao sam svoju ljubav prema lekturi koja mi je postala usko područje interesa u kojem se stalno unaprijeđujem. Ja sam Valentina Babić, studentica 3. godine preddiplomskog studija komunikologije. Ovdje sam došla studirati iz Kanade i u slobodno vrijeme volim putovati, a najdraže mi je obilaziti Hrvatsku, učiti o našoj kulturnoj baštini i kušati gastronomske specijalitete. Zovem se Barbara Vukas i studentica sam 1. godine preddiplomskog studija komunikologije. U slobodno vrijeme čitam, pišem i bavim se humanitarnim radom. Volontiram u udruzi Krijesnica za pomoć djeci oboljela od malih bolesti. Aktivna sam članica UN Women projekata za uključivanje djevojaka i djevojčica u STEM područja i UNICEF-ova sam ambasadorica za prava djece i mladih, te mi je u prosincu dodijeljena nagrada prijateljica UNICEF-a za izniman angažman. Potreban je hrvatski jezik A razina, matematika B razina i strani jezik A razina i također bilo koji izborni predmet.
Moj prvi dan na sveučilištu izgleda tako da smo došli u predavaonu, upoznala sam se malo s profesorima, neko uvodno predavanje općenito u studiju, onda smo svi zajedno išli na kavu i eto, upoznali smo se sa ostalim ljudima. Osobno, mene uvijek nešto vuklo u Hrvatsku, onda sam i čula za studij na HKS-u i rekla sam to je jedina opcija. Čula sam puno dobrih stvari od studenata, o njihovim kolegama, o profesorima, predmetima, kako je program složen i novo moderno sveučilište i to je za mene bila jedina opcija. Kreativan, ambiciozan, svestran. Otkako sam postala studentica, imam više samopouzdanja, opuštenija sam i lakše kreiram svoje ciljeve. Zauvijek ću pamtiti informaciju da bez obzira koliko problematična neka situacija bila, uvijek imamo tortu u frižideru, odnosno da se bilo koji problem treba riješiti hladne glave i asertivnim pristupom. Pristup, atmosfera i profesori s perspektivom. Apsolutno, ovo je definitivno jedna od mojih najboljih odluka. Ekipa je super, profesori su otvoreni, opremljenost fakulteta. Ja mislim da nijedan drugi fakultet nema opremu i sadržaj što se tiče studija komunikologije pogotovo, tako da svakako preporučujem svima. Odnosi s javnošću. Istraživačko novinarstvo. Miks jednog i drugog. Novinarstvo. Televizija. Radio. Televizija. Radio. Instagram. TikTok. Instagram. Instagram. Montaža. Montaža, jer je to čista umjetnost. Montaža. Snimanje. Obrnuta piramida. Pješčani sat. Pješčani sat. Pješčani sat.